Hvala Isus i Marija. Čast mi je i ponos biti ovdje danas sa vama. Hvala na pozivu da budem jedan od vas, da se pridružim ovome festivalu Mladi Fest, i hvala svima vama koji ste došli da svjedočite svoju vjeru, da pokažete da vjerujete i da se ne bojite to istaknuti. Ja pred sobom vidim jednu prelijepu sliku, mnoštvo vas, mnoštvo mladih ljudi koji su došli ovdje u Međugorje, došli svjedočiti, došli se zahvaliti kao i ja za sav blagoslov koji smo dobili Majci Božjoj, dragom Bogu, Isusu. Ja sam puno puta rekao bez srama, bez bojazni da sam vjernik, da sam katolik i da sve što sam napravio u svom životu zahvaljujem, dugujem dragom Bogu i svojoj obitelji. Dragi Bog je uvijek uz nas i zato se ne bojte svjedočiti vjeru, vjerovati. On je tu i kad god u životu nastupe teški trenuci, kad dođete pred jednu prepreku, pred zid, da ne ide dalje, dragi Bog je tu, on nas neće nikad ostaviti, a mi moramo vjerovati. Ja sam rođen u Livnu, malom mjestu, selo Brina, i moji prvi susjedi su fratri, svećenici, crkva Gorica, i moje cijelo djetinjstvo je vezano u crkvu, i moji roditelji, osobito moja pokojna mama, me učila, govorila mi i davala mi vjeru. I sve sam ja to od svoje kuće ponio u svijet sa 16 godina, kad sam krenuo za svojim ambicijama, za svojim ciljevima od kuće da nešto u životu napravim. I imao sam dvije stvari u glavi. Jedna je bila da ne osramotim svoje roditelje, da ih ne iznevjerim nekim svojim postupcima, a druga stvar je bila da se ne vratim svojoj kući kao gubitnik, nego kao pobjednik. I to sam napravio 2018. godine, kad se vratio u Livno. Kao vice prvak svijeta, gdje je bilo oko 60.000 ljudi na tom dočeku, i to je bio moj uspjeh. Ali iz ove perspektive sve je to lijepo, sve je to sjajno, ali moj put je bio težak, mukotrpan, zahtjevan, pun izazova, pun iskušenja, i hvala dragom Bogu, uspio sam se zajedno sa svojom obitelji tome svemu othrvati i postići nešto u životu. Iskreno nisam očekivao da ću napraviti ovako sjajne stvari, ovako velike rezultate, ovako velike uspjehe, ali dragi Bog je tako to htio i On me je stavio na pravo mjesto u pravo vrijeme i dao mi šansu da se ostvarim u životu, dao mi šansu da napravim taj uspjeh. I zato moja poruka svima vama, pogotovo mladim ljudima, nikad nemojte odustati,
Svaka prepreka se da riješiti. Morate vjerovati, morate imati svoju ambiciju, svoj cilj u životu, što želite i za tome i tome težiti. Molim vas, ne odustajte, uvijek postoji nada, uvijek postoji nešto što će vas potaknuti na nešto bolje. Dragi Bog je uz nas, a postoje i on netko ko želi da mi ne uspijemo, da odustanemo, ali mi nikad odustati nećemo, borit ćemo se i ostvarit ćemo svoje ciljeve. I zato sam ja zahvalan dragom Bogu, jer me je sačuvao u svim tim iskušenjima, kad je bilo teško, dao mi je snagu da izađem iz tog teškog trenutka. Moja obitelj je puno pomogla meni u mom životu, moji roditelji, moja supruga, moja djeca. Bilo je trenutaka kad čovjek zaluta, kad ode u krivom smjeru, ali bitno je da se vratite na pravi put, da one greške koje činite ne činite više i da na svojim greškama se nešto naučite. Moji roditelji, osobito moja pokojna majka, me je učila vjeri, učila me životu i sve ono što sam ja ponio u svijet, ponio sam od svoje rodne kuće, od svoje obitelji. I nažalost, proteklu godinu dana ja sam ostao bez i oca i majke. Oni su doživjeli duboku starost. Hvala dragom Bogu da su doživjeli i sve moje uspjehe, da su bili svjedoci toga. Ali uvijek je rano kad vas roditelj napusti. I ja sam otišao od kuće sa 16 godina za nekom svojom egzistencijom. I onda je tada meni bilo dovoljno da samo nazovem i da pitam kako ste, i ja sam mislio da je to dovoljno. Tek zadnjih 5-6 godina kad se vratio u Hrvatsku sam shvatio da moram više pažnje pokloniti i obitelji i svojim roditeljima, jer oni su nam dali život, oni su nam dali budućnost. Oni su nam dali sve što imamo, a mi mladi kakvi jesmo bili i kakvi jeste vi mladi ljudi, idemo za nekim našim ambicijama, za nekim našim ciljevima i zaboravimo na roditelje. Mislimo da je dovoljno samo zvon telefonom i pitati kako si. I sad još jedna moja poruka vam mladim ljudima, nikad nemojte zaboraviti svoje roditelje, uvijek treba naći vremena za njih, oni su najpreći, najvažniji, jednog dana kad odu bit će vam žao. Zato vas molim, mladi ljudi, iz moga iskustva, ne zaboravite svoje roditelje, ne zaboravite njih koji su vam dali sve u životu. I zato kažem i ponavljam, sve ono što sam napravio u životu, hvala dragom Bogu, hvala mojoj obitelji, mojoj supruzi, mojoj djeci, jer kad dođu teški trenuci, oni su uz vas, oni vas nikad neće ostaviti. Ja živim najljepše trenutke svoje sportske karijere zadnjih 5 godina, uživam i evo sad bih želio iskoristiti prigodu i zahvaliti se svima vama iz Bosne i Hercegovine, svima vama iz Hrvatske, svima vama iz svih drugih dijelova svijeta, Europe, na ljubavi, na emocijama i na podršci koju dajete Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, koju uživate u njenim uspjesima. Vi ste jedna velika naša snaga, jedna velika naša podrška, jedna velika inspiracija i mi kad vidimo vas, vaše emocije, to nam daje još veću snagu, još veću energiju da se borimo, da damo sve od sebe,
za našu Hrvatsku, za naš hrvatski narod. Hvala vam na tome.